Iako je rujan, mjesec obilja, mjesec berbe, sada je idealno vrijeme i za sjetvu mnogih povrtnih kultura. Dakle, više nije tako vruće, ovo nisu oni vrući mjeseci, 7. i 8. Sada su temperature malo umjerenije, ima i malo više vlage u tlu, što su zapravo savršeni uvjeti za klijanje i nicanje mnogih povrtnih kultura. Naravno, ne svih. Mi moramo računati da će one imati možda 2 do 3 mjeseca vremena. Dakle, to moraju biti vrste kratke vegetacije, moraju biti nešto otpornije na niže temperature, dakle stiže jesen, stižu i hladniji dani i oblačniji. I naravno moramo računati s time da će se u nekom trenutku pojaviti i mraz i da ćemo ih tada morati zaštititi na nekoliko dana. Dakle, to su takve kulture. Na prvi pogled rekli bi da ih nema puno, no zapravo jesen je idealna za jako, jako veliki broj različitih povrtnih. Jedna od povrtnih kultura koju ću ja sada sijati na ovu malu površinu je peršin, koji će sigurno izdržati dulje od tih 2 ili 3 mjeseca, jer odlično podnosi niske zimske temperature i sigurno će vam dobro doći i u tim zimskim mjesecima. Ja ga trošim jako puno i stvarno mi nije dovoljno ovo što imamo ovdje, tako da nastojim iskoristiti svaku najmanju moguću površinu za peršin. Takvih mjesta u vrtu sigurno ima svatko. Iskoristite tu površinu. Jednostavno sjeme rasipajte omaške. Evo ovako kao što ja radim. Možda čak i malo više nego što je potrebno. Nešto neće isklijati, nešto će možda podnijeti mravi. I onda jednostavno ovo tlo koje ste stavili sa strane vratite nježno natrag. I to mjesto naravno treba zalijevati prvih nekoliko dana. U ovim uvjetima peršin će proklijati za nekih 7 dana i već ćete vidjeti ovdje mlade biljčice. Jedino što trebate paziti da se ne pojavi neki korov između njih i to je to. Neke druge povrtne kulture, na primjer blitva i cikla, koje također možemo sijati u ovo vrijeme, bolje će uspijevati ako ih sijemo u redove, odnosno lakše ćemo ih održavati, a i prepoznati na gredicama kada proklijaju. Jako je važno da to sjeme odmah bude u kontaktu sa vodom, kako bi nabubrilo i proklijalo, i zato ja uvijek zalijem dno jarka gdje ću sijati i onda sijem. Dakle, ovdje ne trebate biti nešto posebno precizni, ali bit će vam kasnije lakše ako odredite razmak između pojedinog sjemena za otprilike nekih 6-7 cm. Nije baš uvijek jednostavno biti precizan, ali pokušajte tako da poslije imate ravnomjeran urod. Evo ga, sada kada je sjeme u tlu, ja ću ga pokriti i nakon toga još jednom zaliti. Jako je važno da u toj prvoj fazi sjeme uvijek bude vlažno. Dakle, sve dok ne dođe do tog trenutka klijanja i nicanja i pojave prvih listova, morate voditi računa o tome da tlo bude uvijek vlažno. Ovo je dakle tanki površinski sloj koji se brzo isušuje. Moramo računati s time da su dani ipak još uvijek topli i da se taj dio brzo suši. Dakle, redovno zalijevanje i rezultati će sigurno biti dobri. Rujan je idealan mjesec ne samo za sjetvu blitve, već i za druge lisnate vrste, na primjer razne salate, između ostaloga i matovilac, kojeg sam ja već sijala ranije, evo ga ovdje na gredicama, i sada ću u rujnu još jednom ponoviti sjetvu. Dakle, ne možemo sad sijati baš sve lisnate vrste. Kupusnjače ne možemo, njima treba dugo vremena. Isto tako i malabarskom špinatu i mnogim drugima. Ali salate, matovilac, to ide jako brzo. A
ali isto tako i razne rotkve i rotkvice. Evo ja sada ovdje imam sjeme rotkvica koje svi obično sijemo u proljeće. Međutim, rujan je neka repriza proljeća, barem što se tiče uvjeta, tako da ne vidim razloga zašto ne bi u kasno ljeto i ranu jesen uživali u svježim hrskavim rotkvicama iz svog vrta. Sada možete sijati i razne druge rotkve, ali isto tako i dajkon. Ja sam ga doduše posijala nešto ranije ove godine, ali nećete pogriješiti niti ako sjetvu dajkona započnete sada u 9. mjesecu. Ovu malu gredicu također ću iskoristiti za sjetvu. Ovdje doduše sada već raste mladi kopar i to je još jedna vrsta koju možete bez problema sijati sada u rujnu, raste brzo, a osim toga ono što nama treba su upravo ovi mladi čuperci. Međutim, tu ću ostaviti malo prostora za najdražu salatu, to je romana, s time da je ovo mini romana koja stvara zgodne, sitne, male glavice koje su ovako idealne za jednokratnu berbu. Evo, to će biti tu. A preostali prostor iskoristit ću za još dvije kulture. Jedna od njih bit će rikula. Dakle, ovo mi je sasvim dovoljno rikule koliko meni treba. Dakle, to je vrsta koja stvarno raste ekspresno. Proklijat će vam sigurno i brže od bilo koje salate, a salate inače klijaju već za 3-5 dana, a i braćite ju prije svih ostalih. Dakle, ako želite brze rezultate sa rikulom, sigurno nećete pogriješiti. Dakle, tu mi je rikula, a ovaj preostali prostor, ovako ću ga razdijeliti na još dva reda da točno znam gdje su, i iskoristit ću za sjetvu luka. I to luka srebrenca kojeg ću brati tek sljedećeg proljeća. Dakle, zahvaljujući ovoj ranoj jesenskoj sjetvi, ja ću uzgojiti lučice, tamo negdje otprilike za 2 mjeseca. Dakle, te lučice izvadit ću odavde i zapravo koristiti za jesensku sadnju lučica kako bi taj luk brala tek sljedećeg proljeća.